Ako si mojih godina, razumjet ćeš što znači kada ti vlastita djeca kažu da ne želiš shvatiti njihove živote. S 55 godina sjedim u praznoj kuhinji i gledam poruku na mobitelu. Mama, ovaj put ne možeš doći. Trebamo malo prostora. Poruka je od moje kćeri Ane, a radi se o proslavi rođendana mog unuka Marka. Mog jedinog unuka kojeg sam čuvala svaki dan prve 3 godine njegova života. Možda misliš da pretjeravam. Možda misliš da sam jedna od onih majki koje se ne mogu odvojiti od svoje djece. Ali molim te, sjedni sa mnom uz ovu šalicu hladne kave i poslušaj moju priču. Jer ako ima žena poput mene koje su dale sve, a sada se osjećaju nevidljivo, želim da znaju da nisu same. Ime mi je Petra. 55 godina mi je, rođena sam u malom mjestu kraj Zagreba, a cijeli život sam provela brinući se za druge. Udala sam se s 22 godine za Ivana, rodila 2 djece, Anu i Tomislava, i mislila da živim svoj san. Znaš onaj san koji su nam naše majke usadile u glavu: udaj se, rodi djecu, budi dobra žena i majka i bit ćeš sretna. Sjećam se kada je Ana imala temperaturu od 40 stupnjeva. Bilo joj je samo 1 godinu dana. Ivan je spavao jer je ujutro morao na posao, a ja sam cijelu noć provela u kupaonici, držeći je pod mlazom mlake vode, pjevajući joj uspavake koje mi je pjevala moja baka. Zeko, zeko dugouško, što ti radiš u grmlju? A glas mi je bio promukao, oči su me pekle od umora, ali nisam stala dok joj temperatura nije pala. Tomislav je bio drugo dijete, tiši, povučeniji, ali jednako voljen. Pamtim kako sam vozila bicikl s njim iza sebe kada je imao 4 godine, a Ana 6. Pala sam jer sam pokušavala izbjeći rupu na cesti. Koljena su mi bila krvava, ali prva stvar koju sam učinila bila je provjeriti jesu li djeca u redu. Tek kada sam vidjela da se Tomislav smije jer misli da se igram, dozvolila sam sebi da zaplačem od boli. Znam da ima mnogo žena poput mene koje su dale sve, a sada se osjećaju nevidljivo. Ako te moja priča dotakne u srcu, molim te, pretplati se na kanal Priče žene od 55 godina. Uključi zvonce jer svakog dan dijelim stvarne priče koje trebamo ispričati. Tvoja podrška mi pomaže da doprem do više žena koje trebaju znati da nisu same. U moje vrijeme nije bilo rasprava o ravnopravnosti u braku. Kada bi Ivan došao s posla, večera je morala biti na stolu. Dok je on gledao televiziju, ja sam pomagala djeci s domaćom zadaćom. Dok je on išao na pivo s prijateljima, ja sam peglala njegove košulje za sljedeći tjedan. I nije mi smetalo. Zaista nije. Jer sam mislila da gradim nešto vrijedno. Obitelj koja će uvijek biti zajedno. Ana je bila odlična učenica. Sjećam se kako sam štedila od kućnog budžeta da joj platim dodatne sate engleskog. Ivan je govorio da je to bacanje novca, ali ja sam znala da će joj trebati. Skrivala sam novac u kutiji, od čaja kunu po kunu. Kada je dobila stipendiju za fakultet u Zagrebu, plakala sam od sreće. Moja kćer će imati ono što ja nisam mogla, obrazovanje i mogućnosti. Tomislav je bio drugačiji. Više je volio raditi rukama nego učiti iz knjiga. Kada je htio upisati strojarsku školu, Ivan se bunio. Htio je da sin ide na fakultet kao sestra, ali ja sam stala uz Tomislava. Pusti dijete da slijedi svoj put, govorila sam Ivanu noću u krevetu. Ne moraju svi biti inženjeri. Godine su prolazile kao lišće koje vjetar nosi. Ana je diplomirala, zaposlila se u velikoj firmi, udala se za Marka koji je također bio uspješan. Rodila je mog unuka kojeg su nazvali po djedu. Mali Marko je bio svjetlo mojih očiju. Kada je Ana vratila se na posao nakon porodiljnog, ja sam bila ta koja je preuzela brigu o njemu. Svako jutro u 6 sati bila sam pred njihovim vratima. Mijenjala sam pelene, kuhala kašice, pjevala uspavake, učila ga prve riječi. Baka, bila je njegova prva riječ. Ne mama ili tata, nego baka. Ana se naljutila kada sam joj to rekla. Mogla si me naučiti da kaže mama, rekla je hladno. Tomislav se oženio djevojkom iz Slavonije, Marinom. Lijepa djevojka, ali uvijek sam osjećala da me gleda s visoka. Možda zato što nisam završila fakultet. Možda zato što još uvijek kuham tradicionalna jela umjesto moderne hrane koju oni vole. Nisu dobili djecu, a kada sam jednom nježno pitala planiraju li obitelj,
Marina mi je rekla da se to mene ne tiče. Ivan i ja smo ostali sami u kući, koja je odjednom postala prevelika. Ali nije mi smetalo. Imala sam svoju rutinu. Ujutro kod Ane da čuvam Marka, popodne kuhanje, navečer čekanje da Ivan dođe s posla. Vikendom bi djeca ponekad došla na ručak. Kuhala bih njihova omiljena jela, Ani sarmu, Tomislavu pečenu patku. Onda se dogodila nesreća koja je promijenila sve. Ivan je doživio srčani udar na poslu. Preživio je, hvala Bogu, ali više nije bio isti. Trebala mu je stalna njega, fizikalna terapija, posebna prehrana. Dala sam otkaz na pola radnog vremena u trgovini gdje sam radila da bih mogla biti s njim. Novac je postao problem, ali nisam htjela opterećivati djecu. Ana je rekla da više ne mogu dolaziti svaki dan čuvati Marka. Tata ti treba, rekla je. Naći ćemo dadilju. Razumjela sam, naravno da sam razumjela. Ali boljelo je kada je mali Marko počeo plakati prvi put kada me vidio nakon mjesec dana. Nije me prepoznao. Tomislav je dolazio jednom mjesečno, ostajao pola sata. Marina bi sjedila u autu, nestrpljivo gledajući na sat. Jednom sam ih čula kako se svađaju. Tvoja majka nas guši, rekla je Marina. Uvijek nešto treba, uvijek neka drama. Drama? Je li drama kada trebaš pomoć da podigneš muža koji je pao u kupaonici? Je li drama kada moraš birati između lijekova i hrane jer mirovina nije dovoljna? Je li drama kada plačeš noću jer se osjećaš kao teret vlastitoj djeci? Prije 2 tjedna Ivan je ponovno završio u bolnici. Sjedila sam kraj njegovog kreveta cijelu noć, držeći ga za ruku. Ujutro su došla djeca. Ana je bila zabrinuta za troškove bolnice. Tomislav je pitao koliko će to trajati jer ima planove za vikend. Nitko nije pitao kako sam ja, jesam li jela, jesam li spavala. Kada se Ivan vratio kući, predložila sam da možda prodamo kuću i preselimo u manji stan. Troškovi su bili preveliki, a stepenice su bile problem za Ivana. Djeca su eksplodirala. To je naša obiteljska kuća, vikala je Ana. Tu smo odrasli, dodao je Tomislav. Ali nitko nije ponudio pomoć s troškovima. Nitko nije rekao, mama, mi ćemo pomoći. I onda, prije 3 dana, stigla je ta poruka. Markov rođendan. 4. rođendan mog unuka, a ja nisam pozvana. Ana je kasnije nazvala da objasni. Markovi drugi djed i baka će doći. Znaš da je Marina osjetljiva na previše ljudi. I ionako bi ti bilo teško doći s tatom. Previše ljudi. Tako sam sada postala. Previše. Višak. Nepotrebna. Žena koja je dala sve sada je previše za rođendansku proslavu vlastitog unuka. Sjedim u ovoj praznoj kuhinji, slušam kako Ivan diše teško u drugoj sobi i pitam se gdje sam pogriješila. Što sam mogla drugačije učiniti da moja djeca ne misle da sam teret? Ogledalo na zidu pokazuje mi sliku žene koju ne prepoznajem. Sjeda kosa koju više ne farbam jer je skup frizerski salon. Bore koje svjedoče o svakoj neprospavanoj noći. Ruke koje su oprala 1000 pelena, skuhala 1000 obroka, obrisala bezbroj suza. Ruke koje sada drže samo praznu šalicu kave i mobilni telefon koji više ne zvoni često. Možda je to sudbina svake majke. Možda je to cijena koju plaćamo za ljubav koju dajemo. Ali noćas, dok gledam kroz prozor na ulicu gdje su moja djeca naučila voziti bicikl, gdje su prvi put pošla u školu s novim torbama na leđima, ne mogu se oteti osjećaju da sam dala previše. Ili možda nisam dala na pravi način. Suze klize niz moje lice, ali ne brišem ih. Zaslužila sam pravo da plačem za životom koji sam mislila da gradim, za obitelji koja me sada drži na distanci, kao da sam zarazna bolest. S 55 godina naučila sam najtežu lekciju. Ponekad što više daješ, manje vrijedi su u očima onih kojima daješ. Sljedeće jutro probudila sam se s odlukom da neću dopustiti da me slome. Ali kako se boriš protiv nevidljivosti? Kako dokazuješ svoju vrijednost ljudima koji su te već otpisali? Ustala sam u 5 ujutro, kao i uvijek, pripremila Ivanu doručak i lijekove. On me pogledao sa svojom tihom zahvalnošću, koja je sada jedina priznanje koje dobivam. Petra, rekao je svojom sporijom govorom nakon moždanog, ti si dobra žena. Te 3 riječi su me slomile više nego Anina poruka. Jer Ivan zna, on vidi. Ali njegova djeca, naša djeca, oni vide samo staricu koja smeta.
Sjela sam kraj njega i prvi put u 40 godina braka ispričala mu kako se osjećam. Njegove oči su se napunile suzama, ali nije mogao puno reći. Možda ni mu je uzeo puno toga, ali ne i sposobnost da osjeća. Tog dana odlučila sam nazvati svoju sestru Mirjanu. Nismo se čule mjesecima. Ona živi u Njemačkoj već 30 godina, otišla je tamo raditi kao medicinska sestra. Uvijek mi je govorila da sam luda što ostajem, što se žrtvujem za druge. Petra, ti živiš njihove živote, ne svoj, govorila bi mi preko telefona. Mirjana, rekla sam kada se javila, trebam s nekim razgovarati. Pola sata kasnije, plakala sam u telefon kao dijete. Ispričala sam joj sve, o Markovom rođendanu, o tome kako se djeca ponašaju, o financijskim problemima. Mirjana je šutjela, samo je povremeno rekla, znam. Dođi k meni, rekla je na kraju. Makar na tjedan dana. Ivan može bez tebe toliko. Djeca mogu preuzeti brigu. Ali kako objasniti da ne mogu? Kako objasniti da unatoč svemu još uvijek se nadam da će se stvari promijeniti? Da će Ana nazvati i reći, mama, oprosti, naravno da želimo da dođeš. Da će Tomislav doći i reći, mama, hvala ti za sve. Umjesto toga došao je račun za struju. 3000 kuna. Sjedila sam za kuhinskim stolom i računala. Ivanova mirovina, moja mirovina, lijekovi, hrana. Nije išlo. Jednostavno nije išlo. S teškim srcem nazvala sam Anu. Ana, trebam razgovarati s tobom o nečemu važnom. Mama, baš sam na sastanku, može li to čekati? Ne može. Račun za struju. Čula sam kako uzdiše. Onaj uzdah koji govori, opet nešto traži. Mama, već smo razgovarali o tome. Trebate smanjiti troškove, ugasite grijanje u sobama koje ne koristite. Ana, tata ne može biti na hladnom. Njegova cirkulacija, onda ne znam što da ti kažem. Marko i ja također imamo svoje troškove. Mali Marko ide na engleski, na klavir, na nogomet. To sve košta. Engleski, klavir, nogomet. Sjećam se kada sam ja štedjela kunu po kunu za Anine satove engleskog. Sada moj unuk ima sve, a njegova baka razmišlja koji obrok može preskočiti da plati račun. Razumijem, rekla sam tiho. Oprosti što sam te uznemiravala. Mama, nemoj biti takva. Samo kažem da... Prekinula sam vezu. Nisam mogla slušati više. Nemoj biti takva. Kakva? Gladna? Zabrinuta? Ljudska? Tog popodneva Tomislav je nazvao. Pomislila sam da možda želi pomoći, da je Ana razgovarala s njim. Ali ne. Mama, Marina i ja idemo na godišnji. Trebam te pitati, možeš li nam zalijevati cvijeće dok nas nema? Zalijevati cvijeće. Ne kako si mama ili treba li vam što. Samo možeš li nam učiniti uslugu? Tomislave, rekla sam, skupljajući hrabrost. Tata i ja imamo financijskih problema. Račun za struju. Mama, zašto uvijek s tim počinješ? Marina i ja također jedva spajamo kraj s krajem. Kredit za stan, kredit za auto, troškovi života. Ne možemo biti banka za sve. Banka. Tako sam postala. Netko tko traži kredit, ne majka koja je dala sve. Ne tražim da budete banka, rekla sam. Samo pomozite koliko možete. 100 kuna, 200. Mama, ovo je neugodno. Zašto niste štedjeli za starost? Zašto niste bolje planirali? Štedjeli za starost? Kada? Kada sam plaćala njihove knjige, odjeću, izlete. Kada sam ostajala bez zimske jakne da Ana može imati novu za maturalnu ekskurziju. Kada sam radila prekovremene da Tomislav može ići na instrukcije iz matematike. Oprosti što sam pitala, rekla sam. Naravno da ću zalijevati vaše cvijeće. Te noći nisam mogla spavati. Ležala sam kraj Ivana, slušajući njegovo teško disanje i prisjećala se. Prisjećala sam se Aninog prvog dana škole. Stajala je na vratima s velikom plavom torbom, kosu sam joj splela u 2 pletenice. Mama, što ako me druga djeca ne vole? Pitala je. Svi će te voljeti, srce moje, rekla sam, jer si posebna. Sada ta ista djevojčica ne želi da dođem na rođendan njenog sina, jer nisam više posebna. Samo sam stara žena koja smeta. Prisjećala sam se Tomislava kada je imao 8 godina i slomio ruku padajući s drveta. Vozila sam kao luda do bolnice, držeći ga jednom rukom dok sam drugom mijenjala brzine. Plakao je od boli, a ja sam pjevala njegove omiljene pjesme da ga smirim.
Ostala sam s njim u bolnici cijelu noć, spavajući na stolici kraj njegovog kreveta. Sada taj isti dječak ne može naći 100 kuna da pomogne majci koja je spavala na bolničkim stolicama zbog njega. Možda je Mirjana bila u pravu. Možda sam trebala misliti na sebe. Možda sam trebala reći ne češće. Ali kako možeš reći ne kada te tvoje dijete gleda sa suzama u očima? Kako možeš staviti sebe na prvo mjesto kada si majka? U moje vrijeme majke su se žrtvovale. To je bilo normalno, očekivano, časno. Naše majke su radile od jutra do mraka, šutjele su o svojim bolovima, smijale su se kroz suze. I mi smo to nastavile misleći da će naša djeca to cijeniti, da će razumjeti. Ali svijet se promijenio, a mi smo ostale iste. Naša djeca su naučila da traže svoje, da postavljaju granice, da kažu ne mogu sada, imam svoj život. I možda je to zdravo, možda je to ispravno. Ali što je s nama koje ne znamo živjeti za sebe? Što je s nama koje smo programirane da dajemo? Prije nekoliko dana sam u trgovini srela svoju staru prijateljicu Jasnu. Nismo se vidjele godinama. Ona ima 3 djece. Svi su vani, u inozemstvu. Kako si, Petra? Kako djeca? Pitala je. Dobro, lagala sam. Svi smo dobro. Ali ona je vidjela kroz moju laž. Možda jer i ona laže kada je pitaju isto pitanje. Teško je, zar ne? Rekla je tiho. Kada odrastu zaborave. Ne zaborave, rekla sam, više pokušavajući uvjeriti sebe nego nju. Samo su zauzeti. Da, zauzeti, ponovila je Jasna. Zauzeti su bili i kada su bili mali, pa smo mi našle vremena za sve. Sjećaš se kada smo vozile djecu na more? Tvoja Ana i moj Darko su se svađali oko lopte. Sjećam se svakog trenutka. Ali izgleda da sam ja jedina koja se sjeća. Kada sam se vratila kući iz trgovine, Ivan je bio u dnevnoj sobi, pokušavajući dosegnuti daljinski koji je pao. Njegova desna ruka još uvijek nije potpuno funkcionalna nakon moždanog. Podigla sam daljinski i sjela kraj njega. Petra, rekao je, ja sam kriv. Zašto? Pitala sam, iako sam znala o čemu priča. Trebao sam više pomagati, kada su bili mali. Sada oni ne znaju, ne osjećaju. Njegove oči su bile pune krivnje koju nosi već godinama. Ali nije samo on kriv. Svi smo krivi. Društvo koje nas je učilo da muškarac zarađuje, a žena odgaja. Ja koja sam prihvatila tu ulogu bez pitanja. Djeca koja su naučila da je mama tu uvijek, za sve. Nije važno, rekla sam mu. Sada je prekasno za mijenjati stvari. Ali je li zaista prekasno? S 55 godina osjećam se kao da mi je život već prošao, ali medicina kaže da mogu živjeti još 30 godina. 30 godina ovako? 30 godina čekanja da me djeca sjete? 30 godina brojanja svake kune i skrivanja suza. Te večeri sam otvorila stari fotoalbum. Tu su bile sve naše uspomene. Anina matura, Tomislavova diploma, obiteljski ručkovi, Božići, Uskrsi. Na svakoj fotografiji ja stojim sa strane ili iza svih, smiješim se. Uvijek u pozadini. Uvijek podržavajući. Na jednoj fotografiji, slikanoj prije možda 10 godina, svi se smijemo oko božićnog stola. Ana drži malu bebu, Marka kada je imao samo nekoliko mjeseci. Tomislav zagrlja Marinu. Ivan sjedi na čelu stola. A ja stojim, serviram puretinu. Čak i na fotografiji, u pokretu, u služenju. Pitam se, kada bi me sada vidjeli kako plačem nad ovim albumom, bi li nešto osjetili? Bi li se Ana sjetila kako sam je učila vezati cipele? Bi li se Tomislav sjetio kako sam trčala za njegovim biciklom prvi put kada je vozio bez pomoćnih kotača? Ili bi samo vidjeli staricu koja je previše sentimentalna, koja živi u prošlosti, koja ne razumije da svijet ide dalje? Tjedan nakon što mi je rečeno da ne mogu doći na Markov rođendan, nešto se slomilo u meni. Ne mogu to drugačije opisati. Bilo je to jutro kada sam ustala i jednostavno nisam mogla. Tijelo mi je bilo teško, duša prazna. Ivan me zvao iz kreveta, trebao je pomoć da ode do kupaonice, ali ja sam samo ležala i gledala u strop. Petra, jesi li dobro? Nisam bila dobro. Nisam bila dobro već dugo vremena, ali tek sada sam to priznala sebi. Nekako sam se dovukla do njega, pomogla mu, ali sve je bilo kao kroz maglu. Tog dana nisam skuhala ručak. Prvi put u 40 godina braka
nisam skuhala ručak. Naručili smo picu, Ivan i ja, i jeli u tišini. Sutradan je došla Marina, Tomislavova žena, zalijevati svoje cvijeće, jer su otišli na godišnji. Ušla je bez kucanja, kao da je njena kuća. Našla me je u pidžami u podne, što se nikada prije nije dogodilo. Jao Petra, jeste li bolesni? Pitala je, ali u njenom glasu nije bilo zabrinutosti, samo neugoda. Ne, samo sam umorna, rekla sam. Pogledala me je onako kako gledate nekog tko vas razočarao. Otišla je u vrt, zalila cvijeće i vratila se. Petra, mogu li s vama iskreno? Pitala je. Klimnula sam, iako sam znala da neću htjeti čuti što ima za reći. Tomislav je zabrinut. Kaže da ste u zadnje vrijeme drugačiji. Stalno tražite nešto, stalno se žalite. To nije dobro za vašu djecu. Oni imaju svoje živote, svoje probleme. Svoje probleme, ponovila sam. Da, razumijem. Ne, mislim da ne razumijete, nastavila je Marina. Vi ste odgojili svoju djecu. Vaš posao je gotov. Sada je vrijeme da oni žive svoje živote bez osjećaja krivnje što ne mogu biti s vama stalno. Moj posao je gotov. Kao da sam stroj koji je odradio svoju funkciju i sada može na otpad. Gledala sam tu mladu ženu koja nikad nije rodila, nikad nije provela noć nad bolesnim djetetom, nikad nije žrtvovala svoje snove za druge i vidjela sam u njoj budućnost. Vidjela sam kako će moju djecu učiti da je normalno zaboraviti majku. Hvala vam što ste mi to rekli, rekla sam mirno. Sada razumijem bolje. Kada je otišla, sjela sam za kuhinjski stol i napisala pismo. Ne dramatično pismo oproštaja, samo popis stvari koje moram učiniti. Prvi put u životu stavila sam sebe na to popis. Pirdne. Pronaći način da platim račune bez traženja od djece. 2. Naći pomoć za Ivana kada ja ne mogu trić. Prestati čekati da me pozovu 4. Naučiti živjeti sa samoćom. Zvuči jednostavno napisano na papiru, ali svaka od tih točaka bila je planina koju sam morala prijeći. Počela sam s prvom. Nazvala sam socijalnu službu i raspitala se o pomoći. Žena s druge strane bila je ljubazna, ali postupak je bio kompliciran. Trebalo je papira, potvrda, čekanja. Gospođo, imate li djecu koja mogu pomoći? Pitala je rutinski. Imam, rekla sam, ali oni imaju svoje troškove. Šutnja s druge strane govorila je više od riječi. Još jedna stara žena koju su djeca zaboravila. Koliko nas ima? Dok sam pokušavala riješiti praktične stvari, Ivan je sve više propadao. Njegova desna strana bila je sve slabija, govor sve nerazumljiviji. Jedne večeri dok smo gledali televiziju, počeo je plakati. Što je? Pitala sam, iako sam znala. Teret, ja sam, teret. Nisi teret, lagala sam. Nikada nisi teret. Ali oboje smo znali istinu. U ovom svijetu, gdje se vrijednost mjeri produktivnošću, gdje se ljubav mjeri korisnosti, oboje smo postali tereti. Razlika je bila u tome što je on imao mene, a ja nisam imala nikoga. 3 dana kasnije dogodilo se nešto što je promijenilo sve. Bila sam u kupaonici, pomagala Ivanu da se otušira kada je pokliznuo. Pokušala sam ga zadržati, ali bila je pretežak. Pali smo oboje. Čula sam kako nešto puca. Mislila sam da je njegova kost, ali bila je moja. Ručni zglob. Bol je bila nezamisliva. Ležali smo na podu kupaonice, Ivan i ja, oboje nemoćni. Mobilni je bio u kuhinji. Vikala sam, nadajući se da će netko čuti, ali kuće u našoj ulici su daleko jedna od druge. Pola sata smo ležali na hladnim pločicama prije nego što sam skupila snagu da dopužem do telefona. Hitna pomoć je stigla za 15 minuta. Mladi bolničar me podigao kao da ne težim ništa. Gdje su vam ukućani? Pitao je. Radni dan je, rekla sam. Djeca su na poslu. Opet taj pogled. Pogled koji govori, još jedni od onih. U bolnici su mi stavili gips, slomljen ručni zglob, natučena rebra, modrice po cijelom tijelu. Ivan je bio na pregledu u drugoj sobi. Sjedila sam na hodniku, čekajući nalaze kada su došla djeca. Netko iz bolnice ih je nazvao. Ana je prva stigla, u svojoj skupoj poslovnoj odjeći, tipkajući nešto na mobitelu. Mama, što se dogodilo? Imam važan sastanak za sat vremena. Važan sastanak, naravno. Pala sam, rekla sam jednostavno. Tomislav je stigao kasnije s Marinom. Ona je ostala u autu, naravno. Mama,
Ovo je katastrofa, rekao je. Kako ćeš sada brinuti o tati? Kako ću brinuti o tati? Ne, jesi li dobro ili boli li te? Samo, kako ćeš nastaviti služiti? Ne znam, rekla sam iskreno. Uslijedila je rasprava između njih dvoje. Ana je predlagala dom za starije. Tomislav je govorio o pomoći u kući koju ne možemo priuštiti. Nitko nije predložio da oni pomognu. Slušala sam ih kako raspravljaju o mom životu kao da nisam tamo, kao da sam predmet koji treba premjestiti, problem koji treba riješiti. I tada, prvi put u životu, rekla sam dosta. Oboje su se okrenuli prema meni, iznenađeni. Dosta mi je, ponovila sam. 40 godina sam brinula o svima. Sada ne mogu više. I neću. Mama, ne budi dramatična, rekla je Ana. Nisam dramatična. Samo sam umorna. Umorna od davanja. Umorna od toga da me gledate kao teret. Umorna od izvinjavanja što postojim. Tomislav je bio neugodno iznenađen. Mama, nitko ne kaže da si teret. Ne kažete, prekinula sam ga. Ali pokazujete. Svaki put kada uzdišete, kad vas nazovem. Svaki put kada gledate na sat dok ste kod nas. Svaki put kada me isključite iz svog života jer je previše ljudi ili Marina je osjetljiva. Tišina je bila teška. Ana je gledala u pod. Tomislav se vrpoljio. Što želiš da učinimo? Pitala je Ana konačno. Ništa, rekla sam. Ne želim više ništa od vas. Samo me ostavite na miru. Te noći sam ostala u bolnici zbog promatranja. Ležala sam u krevetu, ruka u gipsu, tijelo u bolovima, ali duša je bila neobično mirna. Možda zato što sam konačno rekla istinu. Možda zato što sam prestala pretvarati da je sve u redu. Sestra koja je došla provjeriti moju infuziju bila je mojih godina. Vidjela je da ne spavam. Bolovi? Pitala je nježno. Ne više nego obično, rekla sam. Sjednula je na rub kreveta, što se obično ne radi, ali bila je tiha noć. Imam i ja djecu, rekla je. 2, žive u Zagrebu, viđamo se za blagdane. To je lijepo, rekla sam. Znaš što sam naučila? Nastavila je. Ne možeš tjerati ljude da te vole onako kako ti trebaš. Možeš ih samo voljeti onako kako ti znaš i nadati se da će jednog dana razumjeti. A ako ne razumiju? Onda si barem ti mirna da si dala sve od sebe. Gledala sam u strop bolničke sobe i razmišljala o njenim riječima. Dala sam sve od sebe. Više od toga. Dala sam sebe. I sada, s 55 godina, sa slomljenim ručnim zglobom i slomljenim srcem, moram naučiti najteži zadatak kako prestati davati. Ujutro su došli po mene. Ivan je morao ostati na dodatnim pretragama. Ana je došla potpisati papire. Bila je tiša nego obično. Mama, rekla je dok smo čekale, sinoć sam razgovarala s Markom o onome što si rekla. Čekala sam. Možda si u pravu. Možda smo te uzimali zdravo za gotovo. Možda? Ponovila sam. Dobro, jesmo. Ali mama, ne znam kako drugačije. Odrasla sam gledajući te kako sve rješavaš, kako si jaka, kako se nikad ne žališ. Mislila sam da je to normalno. Bilo je normalno, rekla sam. Za moju generaciju. Ali svijet se promijenio. Ali ti se nisi, rekla je tiho. Ti si uvijek ista mama koja bi dala sve za nas. I dala sam, rekla sam. Sve i malo više. I sada nemam više što dati. Ana je šutjela dok me vozila kući. Kada smo stigle, pomogla mi je ući, što ne pamtim kada je zadnji put učinila. Stajala je u mojoj kuhinji, gledajući oko sebe kao da je prvi put vidi. Mama, ovaj frižider, pola stvari je isteklo. Znam, rekla sam. Čekam mirovinu da kupim svježe. Vidjela sam šok na njenom licu. Moja uspješna kaći s dobrom plaćom nije znala da njena majka jede hranu kojoj je istekao rok. Mama, zašto nisi rekla? Rekla sam. Ti si rekla da trebam bolje planirati troškove. Sjedila je za stol i stavila glavu u ruke. Kako sam mogla biti tako slijepa? Nisam odgovorila. Nije bilo potrebe. Život nas čini slijepima za ono što ne želimo vidjeti. A djeca ne žele vidjeti da njihovi roditelji stare, da slabe, da trebaju pomoć. Lakše je misliti da će mama uvijek biti mama. Jaka, sposobna, tu za sve. Dana nakon što sam se vratila iz bolnice, nešto se promijenilo u našoj kući. Ne mogu točno reći što,
Ali atmosfera je bila drugačija. Možda zato što sam ja bila drugačija. Sa slomljenim ručnim zglobom nisam mogla raditi stvari koje sam radila automatski desetljećima. Ivan i ja smo morali pronaći novi ritam. Prvi tjedan bio je najteži. Ivan je pokušavao pomoći koliko je mogao sa svojom slabom desnom rukom, a ja sam lijevom pokušavala obaviti osnovne stvari. Jednog jutra sjedili smo za stolom pokušavajući doručkovati. On nije mogao namazati maslac na kruh, ja nisam mogla otvoriti teglu marmelade. Gledali smo se i počeli smijati. Histerično, oslobađajuće smijanje dvoje starih ljudi koji su shvatili apsurdnost situacije. Lijepi smo par, rekao je Ivan svojim sporim govorom. Najljepši, odgovorila sam kroz suze smijeha. Tog popodneva začulo se kucanje na vratima. Bila je to moja susjeda Katica, žena s kojom se pozdravljam već 20 godina, ali nikad nismo zaista razgovarale. Petra, čula sam što se dogodilo. Donosim ručak. Gledala sam tu ženu kako ulazi u moju kuhinju s loncem juhe i svježim kruhom. Bez pitanja, bez osuđivanja, samo s ljudskom dobrotom koju sam zaboravila da postoji. Hvala, rekla sam kroz suze koje nisam mogla zaustaviti. Nema na čemu, rekla je Katica. Mi žene moramo držati jedna za drugu, sutra ću opet doći. I došla je. Svaki dan. Ponekad s hranom, ponekad samo na kavu i razgovor. Otkrila sam da je i ona sama, da su joj djeca u Americi, da razumije što znači biti nevidljiva u ovoj dobi. Tjedan dana kasnije, dok sam sjedila s Katicom na terasi, došao je Tomislav, sam, bez Marine. Izgledao je neugodno, kao dijete koje mora priznati grešku. Mama, mogu li sjesti? Katica se diskretno povukla u kuću. Tomislav je sjeo na stolicu gdje je njegov otac obično sjedio prije nego što je postao previše slab za terasu. Marina i ja smo razgovarali, počeo je. O onome što si rekla u bolnici i o tome što je ona tebi rekla. Čekala sam. Nije bila u pravu. Ja nisam bio u pravu. Mama, sjećam se svega što si učinila za mene. Sjećam se kako si radila duple smjene da mi kupiš bicikl. Sjećam se kako si plakala od sreće kada sam dobio posao. Sjećaš se, rekla sam tiho. Sjećam. I sram me je. Sram me je što sam dopustio da te tretiramo kao teret, završila sam za njega. Da, ona je odrasla drugačije. Njena majka nikad nije bila kao ti. I ja sam mislio da je to moderno, to postavljanje granica, to stavljanje sebe na prvo mjesto. Ali mama, ja ne želim biti takav sin. Ne želim biti sin koji zaboravi da mu je majka slomila ručni zglob pomažući njegovom ocu, a on nije ni pitao treba li pomoć. Suze su mu tekle niz lice, moj veliki snažni sin plakao je kao malo dijete. Oprosti mi, mama, molim te, oprosti mi. Privila sam ga svojom zdravom rukom. Mirisao je još uvijek isto, onaj miks aftershave-a i nečeg što je jedinstveno njegov. Moj sin. Nema opraštanja među nama, rekla sam. Samo učenja. Tog dana Tomislav je ostao do večeri. Pomogao je Ivanu, popravio slavinu koja je curila mjesecima, odnio smeće. Male stvari koje znače sve. Prije odlaska stavio je omotnicu na stol. Što je ovo? Početak, rekao je. Znam da ne mogu vratiti godine, ali mogu pokušati biti bolji od sada. U omotnici je bilo 2000 kuna. Plakala sam nad tim novcem ne zato što mi je trebao, iako jest, nego zato što je značio da me vidi. Konačno me vidi. 2 dana kasnije došla je Ana. S Markom. Moj unuk je stajao na vratima, nesiguran. Nisu mu objasnili zašto ga tako dugo nisam vidjela. Baka, rekao je tiho. Boli li te ruka? Malo, rekla sam. Ali bolja je sada kada si ti tu. Potrčao je prema meni i pažljivo me zagrlio, pazeći na moj gips. Ana je stajala u pozadini, gledajući nas. Mama, Marko te pitao svaki dan, plakao je na rođendanu jer nisi bila tamo. Zašto baka nije došla? Pitao je Marko. Jesam li bio zločest? Ne, srce, rekla sam. Nikad nisi zločest. Baka je bila bolesna. Ana je sjedila za stol, na svoje staro mjesto. Mama, lagala sam, tebi i sebi. Istina je da je Marina inzistirala da ne dođeš, a ja nisam imala hrabrosti reći ne. Bojala sam se konflikta. Lakše je bilo isključiti te. Znam, rekla sam. Kako možeš biti tako mirna? Kako mi možeš oprostiti? Zato što sam majka, rekla sam jednostavno.
I zato što sam naučila da ljutnja troši energiju koju više nemam. Imam 55 godina, Ana. Nemam vremena za ljutnju. Marko je crtao za stolom dok smo razgovarale. Crtao je našu kuću sa svima nama ispred. Ivan u kolicima, iako još nije u kolicima, djeca vide budućnost, ja s velikim gipsom, Ana, Tomislav, čak i Marina. Svi zajedno. Ovo je naša obitelj, rekao je ponosno. Da, rekla sam. Naša obitelj. Ana je ostala cijelo popodne. Kuhale smo zajedno, ona lijevom rukom pomagajući mojoj lijevoj ruci. Smijale smo se našoj nespretnosti, pričale o svemu i ničemu. Prvi put u godinama razgovarale smo kao dvije žene, ne samo kao majka i kći. Mama, rekla je prije odlaska, razmišljala sam. Što ako dođem svake subote, Marko i ja? Možemo kuhati zajedno, pomoći oko kuće. I tata bi imao društvo. To bi bilo lijepo, rekla sam, bojeći se previše nadati. I mama, onaj račun za struju. Pošalji mi ga. I sve druge. Marko i ja ćemo, to nije pomoć. To je naša obaveza. Kći obaveza. Te noći, kada sam legla kraj Ivana, ispričala sam mu sve. Slušao je pažljivo, držeći me svojom lijevom rukom. Vidis, rekao je sporo, nisu zaboravili. Samo izgubili put. Možda, rekla sam, ili su možda konačno odrasli. Sljedećih nekoliko tjedana donosili su male promjene koje su značile sve. Tomislav je dolazio srijedom popodne, pomagao Ivanu s vježbama koje je trebao raditi. Marina je čak poslala kolače jednom, kupovne, ali gesta je bila važna. Ana je održala obećanje. Svake subote ona i Marko bi došli. Kuhinju bi ispunio miris kuhanja i Markov smijeh. Ivan bi sjedio u dnevnoj sobi s Markom, učeći ga igrati šah svojim sporim pokretima. Jedne subote, dok smo pripremale ručak, Ana je rekla: Mama, sjećaš se kako si me učila raditi sarmu? Imala sam možda 10 godina. Sjećam se. Plakala si jer ti se list raspadao. A ti si rekla, nije važno kako izgleda, važno je da je s ljubavlju. To mi je moja majka govorila, rekla sam. I sada ja govorim Marku, rekla je Ana. Neki nauki se prenose. Gledala sam svoju kćer kako miješa meso za sarmu, kako pažljivo bira listove i vidjela sam sebe prije 30 godina. Krug se zatvara, ali drugačije nego što sam mislila. Ne kroz obavezu i krivnju, nego kroz razumijevanje i izbor. Moj gips su skinuli nakon 6 tjedana. Ruka je bila slaba, ali funkcionalna. Tog dana sam napravila nešto što nisam učinila desetljećima. Otišla sam sama u grad. Samo ja, bez briga o tome tko što treba, bez žurbe da se vratim. Sjedila sam u malenom kafiću, pila kavu i gledala ljude. Parove, obitelji, starce kao što sam ja. Svi sa svojim pričama, svojim bolovima, svojim radostima. Žena za susjednim stolom, otprilike mojih godina, uhvatila je moj pogled i nasmiješila se. Lijepo je ponekad biti sama, zar ne, rekla je. Tek učim, odgovorila sam. Nikad nije kasno, rekla je ona. Ja sam sa 60 počela putovati sama. Djeca su mislila da sam poludjela. I otkrila sam da još uvijek postojim. Ja, ne samo majka ili baka ili supruga, ja. Razmišljala sam o njenim riječima dok sam hodala kući. S 55 godina. Možda je vrijeme da otkrijem tko je Petra kada nije u funkciji nekoga drugog. Ne zato što me djeca ne trebaju, trebat će me uvijek na neki način, nego zato što ja trebam sebe. Kada sam došla kući, Ivan je spavao u stolici. Pokrila sam ga dekom i sjedila na terasu. Sunce je zalazilo, bacajući zlatnu svjetlost na naš mali vrt. Cvijeće koje je Tomislav zaboravio zalijevati počelo je venuti, ali ja sam vidjela ljepotu i u tome. Ljepotu ciklusa, ljepotu prolaznosti. Moj telefon je zazvonio. Poruka od Ane. Mama, jesi li vidjela što je Marko nacrtao danas u vrtiću? Poslala sam ti sliku. Otvorila sam sliku. Bio je crtež obitelji opet, ali ovaj put sam ja bila u centru, velika i nasmiješena, s rukama raširenim kao da grlim sve. Ispod je pisalo krivim slovima: moja baka je najjača. Nasmijala sam se kroz suze. Možda i jesam najjača. Ne zato što mogu sve podnijeti, nego zato što sam naučila kada reći dosta. Ne zato što nikad ne trebam pomoć, nego zato što sam naučila tražiti je. Ne zato što sam savršena majka i baka,
nego zato što sam ljudsko biće koje voli i dopušta sebi da bude voljena. S 55 godina moj život nije gotov. Možda tek počinje. Novi život gdje nisam samo Ivanova žena, a Nina i Tomislavova majka, Markova baka. Život gdje sam i Petra, žena koja je preživjela slomljeno srce i slomljeni ručni zglob, koja je naučila da reći ne nije sebičnost, nego samo očuvanje, koja razumije da se prava ljubav ne mjeri samo davanjem, nego i primanjem. Moja sestra Mirjana nazvala je te večeri iz Njemačke. Kako si, Petra? Čula sam od djece što se dogodilo. Djeca su te zvala? Ana je. Htjela je znati kako može bolje pomoći. Pitala je o tebi kada si bila mlada, kakve si snove imala. Što si joj rekla? Istinu. Da si htjela biti učiteljica. Da si bila najbolja u razredu. Da si sve to ostavila za ljubav i obitelj. Ne žalim, rekla sam. Znam da ne žališ. Ali Petra, još nije kasno imati snove. Druge snove, ali snove. Te noći sam dugo razmišljala. O snovima koje sam imala. O snovima koje još mogu imati. Možda neću biti učiteljica, ali mogu učiti sebe, svoju djecu, svog unuka, što znači voljeti bez gubitka sebe.